Ja sam zapravo primijetio prvi put negdje 8. razred osnovne, prvi srednje, da nešto tu nije baš najbolje dok sam trenirao. I zapravo mi je najveći problem bio na treninzima i to što mi ta oštrina vida nije najbolja i jednostavno nisam savršeno mogao vidjeti samu preču dok sam ja vježbao i na njoj. Tako da zapravo sam više radio na neki svoj osjećaj nego na vid. Nisam mogao biti najsigurniji u sebe. I zapravo meni na samim natjecanjima najveći problem taj što, naravno, u dvorani sam bez naočala i onda dok, ne znam, odradim svoju vježbu i čekam ocjenu, ocjena izađe na ekranu, a ja ju ne vidim i ne znam koliko sam dobio, čekam trenera da mi kaže i takve stvari. Dojmovi su mi stvarno pozitivni i ovdje sam stvarno imao dobra iskustva i svi su prema meni bili i korektni i dobro su se odnosili i shvaćaju da je i meni zapravo potrebno i zbog samog treniranja i zapravo općenito u životu. Stvarno se cijelo vrijeme ovdje osjećam zapravo najugodnije i zato sam se i odlučio za ovo. Dobio sam prije operacije anesteziju kapljičnu u oči i tokom same operacije stvarno ništa nije bolilo. Sama operacija je trajala 10-ak minuta i malo me to iznenadilo koliko je to sve zapravo brzo i dobro ispalo. Ne? Dok sam došao na prvi trening, ja sam znao otprilike fizički gdje se nalazi naš sat u dvorani, ali nisam ništa vidio na njemu, a sad sam došao i vidio sam i onu kazaljku od sekundi kak se pomiče, tako da to me najviše iznenadilo i sami trening, naravno, dok sam se popeo opet na preču prvi put je bilo skroz drugačije i čudno, ali naravno bolje nego prije i puno lakše. Ja sam možda imao lagani strah prije same operacije, ali sad kad vidim kako je to ispalo, mislim da stvarno se ne treba nitko toga bojati.